Hoće. Za par dana dolazi u Sarajevo i Mostar predsjednica Europske komisije, to je Plenković isposlovao. To je valjda pogrebna zabava, dakle žena dolazi donijeti cvijeće na grob. Hoće li doći podržati Hrvate i njihova temeljna prava, ništa više od toga. Ovdje se govori italijanski u Puli, to je lijepo. Tamo pokušavaju zatući Hrvate. Dakle, zašto dolazi Ursula von der Leyen u Sarajevo i Mostar? Da podrži jučer raspisane izbore od strane uzurpatora Centralne izborne komisije ili da podrži Hrvatski narodni sabor, ne HDZ. Dakle, kasno je za... Ona je trebala biti u Sarajevu i Mostaru prije dva mjeseca, prije godinu dana. Sad se dolazi smijet ljudima u lice. To je